na Snježnu kraljicu, došli ste na drugu vožnju, da ste niste na prvu vožnju? Pa nisam stigao, evo, obaveze su, turizam, kao što vidite, sezona ide dobro, počela je dobro, čak i zimska, evo, danas je 11% više turista, neki 16% više noćenja u Hrvatskoj, u Zagrebu negdje preko 8000 turista, što stranih, što domaćih, dakle, nastavlja se jedan dobar trend koji je bio za božićne novogodišnje praznike. Meni je drago danas da ću ovu utrku, da su prepoznali i druge televizije, da ćemo imati prilike gledati negdje preko 25 zemalja to prenosi. Mi smo kao turistička zajednica pratili isto tako i financijski ovaj dio, negdje oko 1,5 milijuna kuna. Smatrali smo da je dobro jer da će negdje u dva dana, kažem, računamo preko 200 milijuna ljudi u tim zemljama od Amerike, Japana, Rusije, naravno svi ovi naši potencijalni inače zemlje kao što je Austrija, Njemačka i tako dalje, imati priliku vidjeti Hrvatsku. Nakon toga je Europsko prvenstvo u rukometu, pa vaterpolo, pa nogomet, Expo, predsjedavanje. Dakle, Hrvatska će biti ove godine itekako vidljiva i interesantna svugdje u Europi i svijetu. Skijate li vi? Pa skijam, da, ali ne znam, ove godine zbog obaveza predsjedavanja vjerojatno neću uspjeti doći. Ne, nikako skijanje. Možda ovdje ako bude još malo snijega tijekom sljedećih 15-20 dana, mjesec dana, ćemo sigurno jedan dan zaletiti se, što bi rekli.